hoće. Brate, stvarno vam je dosadno ako opet ovo gledate. Uglavnom, danas nastavljamo s rječnikom splitskog slenga uz slovo C. Nije nego... Večerašnja prva riječ će biti car. Iako posjeća na neku vrstu vladavine, car je zapravo Neki tip koji nam je drag i kojem rado pridajemo ovaj ukrasni epitet. car se u zadnje vrijeme, za razliku od brata i kralja, manje upotrebljava. Ali kao brat i kao kralj, car se upotrebljava za pokušaj zbližavanja. Di si care, ja molim te da 2 kune, fali mi za krav. Car! Druga večerašnja riječ Care, brate, možeš se skini krav, ono. Druga večerašnja riječ je cicija. Naime, cicija je čista suprotnost riječi car. A brate, cicija je... cicija. Ej, care, imaš kunu, fali mi za jaki. Stav paket. Ne. Cicija! Cicija je izvedenica iz mongolske riječi cicimakamu, što znači... Cicija. Treća večerašnja riječ je radijator. Debil, radimo na c. Kužim. Manistra. Treća večerašnja riječ je cuko. Nastala od hrvatske riječi pas, u kojoj je došlo do glasovne promjene cukolarizacije. P se pretvara u c. A se pretvara u u, a s se pretvara u ko. Bez nekog posebnog razloga. Što reći o cuki? Pogledajte reportažu. Gdje keks? Gdje keks? Češ keks? Brate, snimamo kraj. Riječ broj 4 za večeras je cvit. Ali ne onaj cvijet, kakav se poklanja majci za majčin dan. Naime, ovaj cvit se kupuje na grame, mrvi, rola, puši. Ovaj tip cvijeta ne možete samo tako ubrati na nekoj ledini. Nešto toga tipa morate uzgojiti uz posebnu brigu i njegu. Ako nemate pametnijeg posla, pratite nas i drugi put. Kada ćemo učiti slovo ć.